od malena, kako znam za sebe, sam voljela konje. Ja mislim da zbog toga djelomično jer su moji roditelji također se bavili sa konjima. Zapravo oni su amaterski, ali evo, ja sam se odlučila profesionalno se baviti s tim sportom za cijeli život. Dakle, od malena sam znala da ću i studirati nešto povezano s tim, također da ću napraviti nešto svoje jednoga dana. Evo, radimo na tome. Ova slana soba je prva u Hrvatskoj, ja mislim da čak prva u regiji, jer do Njemačke ili Francuske mislim da nema ni jedne još. Princip funkcioniranja slane sobe je takav da imamo halogenerator koji zapravo melje i ionizira čestice soli i to je suha sol koja se nakon toga veže sa česticama zraka, znači sa drugačije nabijenim ionima u zraku i konj diše takav aerosol. Što mu pomaže ne samo za njegove respiratorne probleme, nego za cjelokupni njegov metabolizam i također za njegovo osjećanje. Znači, konji koji se nalaze u slanoj sobi mogu biti konji koji su bolesni, koji imaju nekakve respiratorne probleme, tipa astma ili kronični bronhitis ili slično. Također mogu doći konji koji su posve zdravi, koji su sportaši, koji trebaju imati povećanu radnu kapacitetu pluća. Iz tog razloga mogu doći i mogu doći konji koji jednostavno su u nekakvoj rekonvalescenciji nakon određenih zahvata, pa im je cijeli metabolizam poljuljan i trebaju se nekako rekuperirati.